Prema tvrdnjama generala Pavla Miljevca, bivšeg glavnokomandujućeg glavnog štaba Hrvatske vojske, protiv njega i određenog broja hrvatskih generala se u Bosni i Hercegovini vodi istraga zbog učestvovanja u ratnim aktivnostima na području naše zemlje. Kako je kazao hrvatskim medijima, broj optužnica koje se spremaju u Sarajevu protiv hrvatskih vojnika i generala je mnogo opasniji od onih iz Beograda. Od optužnica iz Srbije mnogo su opasnije optužnice iz Sarajeva protiv pripadnika HV-a i HVO-a. Ima ih više od 900. Na njima sam i ja i još 5-6 hrvatskih generala. Opasno je i neprihvatljivo to što masa njih ide sa preambulom bio je član udruženog zločinačkog pothvata s ciljem protjerivanja muslimanskog stanovništva uz pomoć Republike Hrvatske, Tuđmana, Šuška. Govore o nečovječnom postupanju, a nemaju nikakvih konkretnih dokaza. Tu se čak ne radi ni o čvrstoj zapovjednoj odgovornosti. To je opasno i za Republiku Hrvatsku jer se mijenja tok historije. Ispada da si bio agresor, što nije tačno. Miljevac također ističe da mu je čudno što se nalazi na optužnicama, jer kako smatra, on je ne samo branio Hrvatsku, nego i Bosnu i Hercegovinu. Apsurd je što sam se borio za ovu državu i bio na visokim položajima i nikada nisam radio ništa protiv prava i običaja ratovanja, a oni u Sarajevu sada izmišljaju. Vidio sam konkretno što se mene tiče zapovjednu odgovornost za dvojicu ubijenih i jednog ranjenog vojnika u Kozarskoj Dubici. Kada, kako? Napominjem, veliki je broj optužnica iz Bosne i Hercegovine protiv hrvatskih branitelja. To nije samo pravno pitanje, prije svega je političko. Ne možete vi nekoga osuditi samo zato što je bio pripadnik HVO-a ili HV-a. Nikakve agresije tamo nije bilo, odlučno kaže general i upozorava. Ako krenu s tim optužnicama ozbiljno, hrvatske vlasti to neće moći ignorirati. Za potvrdu ili negaciju tvrdnji koje je iznio general Miljevac, upitali smo tužilaštvo Bosne i Hercegovine, ali smo ostali bez odgovora. Portparol tužilaštva Boris Grubešić nam je kazao kako ova institucija nema komentara na navode Miljevca.